da imamo čelništvo, vodstvo države koje će štititi hrvatske nacionalne interese. S ovakvom hrvatskom vladom mi smo taoci onoga što oni rade. Svoje osobne i uske stranačke interese podrediti općem nacionalnom interesu i doći do Saveza za Hrvatsku. Drage moje Zadranke i Zadrani, dragi moji prijatelji, sve vas lijepo pozdravljam, a posebice želim pozdraviti sve, a neke i prijatelje koji imam po posebnim relacijama iz 4. gardijske i 112. a naravno i sve branitelje. Danas u Zadru, kad vas gledam, negdje sam se vratio u rane 70. U Hrvatskoj bijaše mrak. Nigdje nije bilo svjetla, a još manje nade, slično kao što je sada. A onda valjda je tako slučajni splet ždrijeba okolnosti htio da se u Zadru igraju odlučujuće košarkaške utakmice i uvijek je bio neki veliki klub iz Beograda, a tu su bili Krešo, Pino i drugi. I onda jedan put vidite u dvorani, u Jazinama, pale se svijeće i počinju božićne pjesme. Evo, ja sam tako doživio ovaj skup danas, zapravo naznaku svjetla. Neće ga moći niko ugasiti. Neće ga moći niko ugasiti i ja vjerujem da taj plan koji je krenuo od prije nekoliko mjeseci nitko više ne može zaustaviti. Nema te sile, sve su im džabe pokušaji prikazivanja i skrivanja. I ako vas pitaju koji je Savez za Hrvatsku, ko su ti ljudi, što oni žele, ko ih je doveo, za koga igraju, možete im slobodno reći. Nitko ih nije doveo. Igraju samo za jednoga. Igraju za hrvatski narod i mi smo jezgro hrvatskog zajedništva, okupljanja svega hrvatskoga, svega domoljubnoga i svega naroda hrvatskoga. I to im poručite da to što su skrili pod časna slova HDZ-a i drugih, a zapravo otuđili od sebe članstvo HDZ-a, hrvatski narod, sve pošteno i domoljubno, ti nesretnici elite, poruka je, dečki, to je naš narod, to je naše članstvo, to je jedinstvo, to je zajedništvo koje nećete moći zaustaviti sa svojim stranačkim i grupacijskim interesima. I mi smo došli ovdje vama u Zadru reći da je savez, a vidjet ćete, svjedočit ćete, nadam se da ćemo to svi živjeti, doživjeti, jezgra hrvatskog zajedništva što će okupiti hrvatski narod i izvesti ga iz ovoga gdje jesmo sada. I počinje 25. svibnja i kako Daniel kaže, neki će se sjećati štafeta, a mi ćemo taj datum pamtiti kao datum početka preokreta. Ali ne samo političkoga preokreta. Taj preokret mora osjetiti čovjek, obični čovjek, svaki. Ovdje težak iz Ravnih Kotara ili ovdje dolje ribar koji izlazi u noći na jugo i ne zna hoće li se vratiti. Oni moraju osjetiti. A ne oni koji su dobro natrpali svoje džepove i sada se kriju iza stranaka i poručuju ne postoji niko drugo, samo mi dvije velike grupacije, a vi ne postojite, nemate zašta ni ići na izbore. Imamo mi zašta ići i znamo šta ćemo napraviti. I 25. svibnja i u studenome kad ćemo gospodina Josipovića prošlati u prošlost i nada sve... I nada sve kad ćemo ovoga premijera i ove kukurikavce, odnosno ovu vladu, poslati u prošlost. Jer ova tragičnost koja se sada događa, mi sada gledamo sukob dva čovjeka koji uopće ne razmišljaju o Hrvatskoj, koji ne razmišljaju o svome narodu, oni se tuku radi svojih milijuna, radi svoje prevage u stranci
odnosno u partiji, isprava krivog navoda. A mi bismo trebali gledati šta je rekao Komadina, Jovanović ili ne znam nija Pupovac. Ma ne zanimaju oni nas. Oni nas ne zanimaju. I više sam puta zadnja 3 dana rekao i moram i pred vama ponoviti. Postoje 2 čovjeka koji imaju sada šansu otići kao pozitivni ljudi u hrvatsku povijest i napraviti nešto dobro. Ili, a bojim se da će tako postupiti jer nisu drugačiji do sada bili, otiće kao najcrnje osobe u hrvatsku povijest. Jedan se zove predsjednik Republike Ivo Josipović, a drugi se zove predsjednik Sabora Josip Leko. Zašto? Evo zašto. I jedan i drugi, kao svi vi, kao svi mi, kao cijeli hrvatski narod, vidimo da ova agonija, ovaj sukob, ovo iscrpljivanje, ovo uništavanje hrvatskog naroda nema smisla. S ovakvom hrvatskom vladom nema ni jedne firme u svijetu, nema ni jedne vlade u svijetu koja želi i razgovarati se, a kamoli potpisati bilo kakav ugovor. Dakle, mi smo taoci onoga što oni rade. Dakle, mi smo blokirana zemlja, bez nade, bez perspektive, bez budućnosti, zato što se oni bore za svoje interese. I zato ova 2 gospodina imaju šansu, jer imaju alate, imaju ustavne alate, oni mogu raspustiti Sabor i raspisati prijevremene izbore da šteta ne bi bila veća. Neće oni to učiniti, mi to znamo, ali im poručujem da ćemo im to reći i za pola godine, i za godinu, i za 2, i za 100 godina zauvijek da su imali priliku, a nisu htjeli jer pripadaju tome čemu pripadaju i do interese imaju koje su imali i do sada, a ne vaše i vaše djece. I zato lijepo vas molim, ne smijem vam večeras uzimati puno vremena jer ovdje postoje ljudi koji znaju bolje od mene govoriti i više vam mogu reći. Zato molim vas kad razgovarate sa prijateljima, sa istomišljenicima ili neistomišljenicima, recite im da ne odlučuje nitko drugi. Ni Brisel, ni Moskva, ni London, ni Washington, ni Beograd. Svome susjedu, prijatelju, bratu, kumu recite, dragi moj kume, dragi moj prijatelju, ti i ja odlučujemo. Hoćemo li ili nećemo li izići na izbore, i hoćemo li ili nećemo mijenjati. I svima recite da Hrvatskoj u Brislu ne trebaju činovnici. Hrvatskoj u Brislu trebaju zastupnici hrvatskog naroda i hrvatskih interesa. I zašto ne reći, ja sam jučer rekao na sučeljavanju, većina vas ste obični manekeni. Jučer ste ušli u stranku kojoj ne pripadate ni svjetonazorski, ni po nijednom drugome obliku. Ušli ste iz osobnog interesa, nisu vas čak ni pitali. Hoćete li ići na listu, ni koji ćete biti. Nego se trgovačkim modelom istrgovalo, posložili brojevi ko će biti, a oni sretni, jer to njima donosi 8 ili 10 tisuća eura u džep. I zato oni idu gore i oni će glasovati za grupacije. A ja sam rekao jučer na sučeljavanju, gledajte, dame i gospodo, koliko ćemo se god tući u sučeljavanju, čim izbori završe, mi moramo jedni drugima pružiti ruku, neovisno iz koje stranke dolazimo, nasmiješiti se, zagrliti se i reći mi smo Hrvati, mi idemo u Brisel braniti hrvatske interese. A nešto ste do sada radili, i oni to jučer na sučeljavanju zagovaraju, oni već zagovaraju koga bi oni izabrali za predsjednika. Oni zagovaraju grupacije, oni zagovaraju osobne interese, jer ti grupacije su njih i izabrale i te im grupacije garantiraju tih 8 i 10 tisuća eura, a vi, nažalost, uključujući i mene, nemamo ni 8-10 tisuća kuna, nekada nemamo ni 8-10 kuna za kupiti djetetu krafnu ili mliko. I mi bi trebali za njih glasovati. Pitajte svoje prijatelje, pa ko su ti ljudi, što su radili oni? Izlistajte im malo životopise pa ćete vidjeti da su već od pelena pripremani. Bili bi oni diplomati bivše Jugoslavije, bili bi čak i Slobodana Miloševića da je pobjedio, jer su imali poveznice obiteljske i druge. Birajte svoje, birajte hrvatsko i ne dajte nikomu svoje. I na kraju, neću vam reći za koju listu glasujte.
glasujte po savjesti, glasujte za dobro svoje djece, glasujte za hrvatsku budućnost i glasujte za domovinu. Živjeli!